pozicija koju si igrao u Igrao sam ili central halfa ili veznog, ili defazivnog veznog. Što se ja na krilo, ja ne znam. Nisam, nisam. Ja sam počeo kao, kao krilo, kao mlad. Ja. Znači, moja prva utavnica u omladinskom pogonu bilo je lijevo krilo, pošto sam bio ljevak. O... A koji je bio broj na dresu? Kada, tad? U je li bio 11? Šest, š, tad kad sam počeo, prvi broj mi je bio 11. Ja, dobro, krilo. A, drugi, a poslije, je, poslije je bilo... Ja, poslije sam se vratio u, u zadnju liniju, igrao sam lijevog centra halfa ili, ili libera. Pa si imao ili peticu ili šesticu. Ja, tad je to bilo 1 do 11. Ja ne mogu mus, se ne sjetiti. Poštovani posjetitelji portala Vljesak Info, vrijeme za još jedno izdanje podcasta Sport Centar. Prije nekih desetak, petnestak dana završeno prvenstvo u Holandiji, Naslov prvaka osvojila ekipa Feynorda. To je prva titula nakon šest godina. I moram priznati da mi je onako posebno zadovoljstvo što imamo priliku ugostiti. Mislim da je to prvi neki intervju za medije sa ovih prostora nakon ove osvojene titule. Naš gost je Marino Pušić, čovjek koji je član stafa ekipe da prvi pomoćnik trenera Slota Marino. Dobar dan, evo, dobrodošlica u podcast Sport Dobar hvala na pozivu. Hvala na pozivu. I, peo na početku, li, čestitke šest uh, godina se čekalo, zato i proslava onako bila, vidjeli smo i one velike, veliku zastavu na Dekujpu. Da, da. Pa, velika je strast uh, oko tog kluba i, i veliki je to klub, da se razumijemo. I kad osvojite jednu titulu, koja se ne osvaja svako godišnje li u, u, u toj konkurenciji, onda je to stvarno velika stvar. I posebno na način na koji smo je osvojili, čini nas svima posebno uh, ponosni. A naravno, a posebno naše navijače koji, koji, žive za taj klub. Niste bili ili Obično je, kad gledamo taj holandski futbal, dva. Ajax, PSV, Feyenoord, međutim, niste bili glavni kandidati. Čak, čak možda toga. i, recimo, Daleko, četiri daleko od toga jer eh, moram se vratiti na, na sezonu prije te sezone gdje smo, eh, gledat, kad smo mi došli u Feyenoord eh, kad su nas doveli imali smo samo dva zadatka, govorim samo dva ali dva teška zadatka, broj jedan je da igramo eh, napadački i atraktivan nogomet eh, s čime bi se publika i pošto Feyenoord ima stvarno navijače s širom zemlje eh, mogla i, i željela identificirati i biti ponosan na to. Uh, a ujedno zajedno sa tim i razvoj igrača. Znači, podizati cijenu igrača i stvarati jedan određeni rating kako bi ih prodavali za puno bolje cifre nego što su do tada radili. I ta dva zadatka su bila pred nama postavljena i mi smo jako dobro ispunili to. Ušli smo i tu ligu uh, u finale, lige konferencijske lige, gdje smo startali u stvari od, od prvo pred kola, malte ne. E, Dug je to put bio, negdje oko 21-22 utavnice smo odigrali u, u, samo u toj europskoj ligi, I, ovaj, I tu smo startali, kad imate uspjeh u toj sezoni, tu smo i završili čak treći. E, nito nitko od nas nije očekivao jer nam se budžet e, spustio što se tiče e, igračkog kadra. E, a to znači da ujedno i i, i, i određena kvaliteta onda uh, neći, nema skupih pojačanja i tako dalje međutim uh, uh, sa novcima koji su ostali tu još smo napravili neke interesantne transfere za puno manji novac Stvari za novac koji je u tom momentu bio u skladu mogućnosti kluba uh, sklopili smo jedno, jednu, jednu dobru uh, momčad koja, koja je i uh, karakterno karakterologiški karak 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 bila jako dobra tako da smo odradili dobro tu sezonu. I onda kad imate uspjeh u toj sezoni, druga strana uspjeha je da ćete izgubiti te igrače, jer klub živi isto od prodaje igrača, kao i svi ostali klubi u nizozemskoj manje više. Tako da smo, u stvari, od finalne utamice su nam ostali samo tri igrača Znači, osam ih je otišlo, bilo su još dvojica Top, na se, poslubi ponovno. i na kraju sezone smo ostali čak bez, ja mislim, točno 16 igrača. Znači, ako osneme to je šesnaest 16 igrača, ne možete i tek tako nadomjestiti. <laughs> I onda krećete u ne, neke nove radne pobjede, tako da na osnovu toga zaista niko nije ni očekivao da ćemo mi tako brzo se podići na određeni nivo niti biti konkurentni jednom Ajaxu i jednom PSV-u koji su um, i veličine, a i što se tiče budžeta daleko iznad nas. Ta spominuli ste da igrate atraktivno, je li to blizu nešto tog totalnog jeli, nogometa koji se obično povezuje sa Holanijom, ja. Nizozemskom, ne znam, utakmici tamo Kupa, osmine finala Kupa, je to bilo protiv meni Sija, 27 ja, da. udaraca da. u okvir gola. Da. Pa ja mislim da smo te rekord, nije to bio rekord, to je jedan od rekorda bio, jer mi smo već prije toga, ja mislim, u dvije, tri utakmice imali čak preko 34 Udera, što se mislim ne može ni ekipa puhaliti. Nij jedna svepa ne može hvaliti. Manjkalo nam je tu znači neke efikasnosti, ali pojemno svega je to da, da znate kreirati šanse, znači dolaziti u zadnju trećinu na jedan određeni način, specifičan, na nama specifičan način. kreirati šanse i s time ste dominantni, a ujedno da kažem i gledljivi, što je vrlo bitno. Uh, mi volimo da se takmičimo, volimo da smo uh, atraktivni, volimo da smo dominantni i volimo da, da, da igramo utakmicu na pobjedu, jel? Uh, znači ono što se kaže na gol više. Tako da ta utamica protiv NEC-a u četvrtfinalu Kupa je bila jako interesantna, ali još jednom kažem, bilo je i prije njih, prije te utamice, četiri pet utamice, gdje smo stvarno probijali te rekorde. Uh, mada nismo uvijek bili zadovoljni rezultatima, ali smo probijali rekorde upravo ste spomenuli to igra se otvoreno međutim jel, često se događa da u takvoj toj totalnoj ofanzivi uvijek e, o, ostaje prostora Jeste. E, u toj zadnjoj liniji tih nekih rupa možda i zbog toga većina trenera ne voli forsirati taj, taj način da. ali evo skoro se vama iz, da kažem isplatilo, u jednom trenutku se pojavila informacija da baš kolega Sloti, ali preuzima ekipu, odnosno da je jedan od kandidata za ekipu Tottenhema, pa sam ja onako razmišljao, s obzirom da smo tu negdje pregovarali, za razgovor rekao, jao, tamo ćemo imati gosta koji je ono, trener Tottenhema, međutim, jel, nije se to, to, dogodilo, koliko je tu bilo u stvari? Istine i kako priča pa, se razgovala? Vidi, ne mogu, gleda, kad, ste, kad ste, uspješni, vrlo jednostavno, kad ste uspješni, a mi smo bili jako uspješni, ne samo u prošlu sezonu gdje smo osvojili titul, nego, kao što sam rekao, i sezonu prije toga, onda je postoji ogromno interesovanje, što je vrlo logično. Um, u tom interesovanju javljaju se razni klubovi, a najviše klubovi iz Lige Petice, tako Lige Petice, koja je uvijek svima interesantna. Da se razumijemo, svima interesantna i svima neki san ili neki cilj. Um, pa tako i za nas. Um, međutim, mi smo imali, gledajte, kad smo potpisali za fajno, mi smo već ovaj drugi, drugi put da produžujemo naše ugovore jer po broju jedan dobro nam je, po broju dva cijenjeni smo i po broju tri, a nije nebitno, smo uspješni. I imam osjećaj da još nismo završili tu epizodu jer krenuli smo malo od nule u jednoj konferencijskoj ligi pa smo ove godine igrali Europa ligu i izborili smo se i zaslužili smo Champions ligu sljedeće sezone. Zašto je ne bi igrali? Znači ima vremena za ostale korake, mi ćemo je zasigurno nekad u budućnosti napraviti, ali u ovom momentu jedan svjestan izbor bio ostati u Feyenoordu koji je za nas fantastičan klub, koji je općenito fantastičan klub, i igrati u Champions Ligu i vidjeti tu na kojem smo nivou u Champions Ligi. Mada je nama, moram to reći, već reći, glavni i najbitniji imperativ Liga. Tako da sve te stvari negdje trebaju da se poklupe, a u stvari najbitnija stvar je vaš osobni izbor. Ili znači izbor da ostanete ili da negdje dalje krenete. Mi smo, izbor, osta, mi smo se odlučili na kraju da ostanemo. Kad se priča o europskom nogometu, obično se ali kao, kao nešto najbolje uvijek spominje ta, ta Holandija nizozemska, odnosno te škole, taj, taj razvoj i ti klubovi. Kako izgleda, ne znam, vaš jedan radni dan u tome, na dekujpu, pa treninzi, pa koliko vremenski ostajete uopšte na stadionu? Je li to tako razvijena ta mašinerija o kojoj se toliko priča, ne znam, u ostatku Evrope? E, jeste, jer ništa to nije slučajnost. Znači, ne možete doći do određenog kvaliteta, ne možete doći do određenog rezultata, a zasigurno ne za tako dug period bez žestokog rada, samodrcanja i tako dalje. Znači sve su to neki fundamenti da bi došli do nečega i da bi ostali na nekom vrhu. To pobroja. ja. Kako dijelu, ja sam često znao reći u privatnim krugovima, kada ste u nogometu, u svijetu nogometa, ne postoji tu radno vrijeme. To je, vi živite nogomet 24-7, ali bukvalno 24-7. Znači možete imati i odmor ili neki slobodan dan vamo tamo, ali vjerujte mi, ja ga ne doživljavam niti kao odmor, niti kao slobodan dan. Znači svaki dan je neki novi dan, donosi nešto novo, uvijek morate biti spremni i razmišljati o, o sljedećem danu, da vas ne bi nešto negdje zateklo ili iznenadilo. Pa tako, evo i sad na, za vrijeme odmora je moj telefon konstantno upaljen i imamo razgovore i, i pregovore i tako dalje, tako dalje. Znači, ne postoji tu neka, ajmo reći, 8 sati radnog dana ili tako nešto, ne. To je 24-7, a ako hoćeš da evo, reknem konkretno kako moj dan izgleda, pošto ja živim na sati i po vremena vožnje od, od Rotterdama, zato sam se svjesno odlučio da se ne bi ponovo selio i tako dalje i tako dalje. Mada mi klub pruža sve mogućnosti da budem tu kad god želim i kad, kad mi je volja. Međutim, rado sam i i kod kuće. Tako da, 6 sati ujutru uh, zvoni moj uh, telefon. Šest, sam ja već u autu. Vozim za da Često bude među prvima, ako me saobraćaj dozvoli, tu sam možda i, i puno ranije. Uh, naši treninzi variraju između, ajmo reći, između 11 i, i 15 do 12 sa nekim startom, mada mi E, ne računamo samo trening kao trening koji se odradi na terenu, da, nego puno tih drugih stvari je u stvari sve trening. E, I negdje šta ja znam, ajmo reći da sam negdje kući ponovo oko, ajmo reći, između 5 i sedam popodne. Međutim, i kad sam kući kod pet i sedam popodne, opet neke utakmice opet, opet ima do neki drugi obaveza, tako dalje, tako da ne možete nikad reći da je to, recimo, jedan klasičan radni dan nego zaista uh, ako želite nešto da budete u, ili, ili kvalitetno da radite, morate ga doživljavati 24-7, nikako je drugačije. Taj stadion, ja. za mnoge je to i hram, uh, mnogo je ja. puno velikih utakmica se odigralo na tom stadionu, taj dekujip, kad Feynord zabije gol, ono može se primijetiti da se, jel, sve, sve to trese, imate veliki, veliki broj navijača, ali uh, nema li broj puta, malo oni pređu tu neku granicu, pogotovo u onim nekim derbima <laughs> i prepoznatljivi ste po tome. Mnogi će reći, ono, kad gostuje se Feyenoordu, pogotovo europski kupovi, to je vruće gostovanje. Pa osjetio sam to kad sam radio u drugim klubovima u pa pa bi gostovali u Rotterdamu i tako dalje. To se osjeti, ta energija se osjeti kad jednom izađete iz te katakombe, pa se otvore ovaj, ta vrata i onda izlazite na teren to je jedna nevjerojatna energija ne, ne mogu je čak ni opisati jer ona se mora doživjeti da bi da bi znali i osjetili i vidjeli šta, šta to doista znači i za protivnika ali i za vas kao domaću ekipu e, bilo je dosta govora e, zadnje posebno zadnje dvije tri godine o jednom novom projektu e, blizu stadiona ovog sadašnjeg kajpa. međutim e, Uh, ja mislim što se tiče i, i, i financije, ali posebno zbog nekog određenog sentimenta, da ga tako nazovem, navijača i ljudi u Rotterdamu i okoline, i uh, je to jedna, ajmo reći, na prosto nemoguća rečenica. Uh, ti si ga dobro opisao, to je jedan doista jedan uh, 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 kako bih rekao, jedna, jedna umjetnost uh, izgrađena 37 sa jednom fenomenalnom akustikom, Um, Osvrani, ti prvi neki redovi koji... Pa ti prvi redovi, možda je Sari to, nakon naše utakmice, protiv Lacija, ovaj, na njegov, na njegov način opisao, uh, rekavši da je to, da to nije ovaj, normalno stanje, da je to jedno psihijatrijsko odjeljenje. <laughs> <laughs> e, pretjerano naravno, pretjerano um, Ali ste puno kazni platili. Puno power, plaćate uh, Osvojili smo titulu i na tom polju. <laughs> da tako <kažem. laughs> Mogu se, moglo se vidjeti, ne znam, protiv Ajaksa, recimo, tu je standardno uobičajeno kad je domaće prvenstvo, prekidi, da, nastavljene, da. praznjenje, tribina, ne pražnjenje, da. a i u Europi imate i par tih nekih rivala protiv kojih onako baš eksplodira publika. Pa velika je strast, kao što sam rekao, velika je strast. Publike stvarno nas nose na, na svim utakmicama jer to posmo kad idemo kuću, sad pričamo isključivo o Dekajpu ali i vani, fantastična je publika, fantastična je strast, stvarno nas nose u svakom pogledu. Um, ali normalno, mislim normalno, bude tu dosta i excesa. znači nismo džaba na tvojoj ef listi po broju jedan, ja sam se jednom, u stvari zadnja utamica, ne znam, ja protiv Rome ja sam se čak i našalio sa ovim uh, eurodelegatom, koji je konstantno na našim utamicama pa on vjerovatno on je vjerojatno najzaposleniji <laughs> od njih sviju. <laughs> I samo sjedi blizu nas tu do gautu. Uh, međutim naš navijač napravio jednu gestu da, da pokažu pokaže da da mogu i drugačije da se ponašaju. Pa su umjesto baklji i tako dalje tih ostalih uh, uh, stvari uh, napuhali balone i, i, srca i da bude fer, da bude Pa smo mu rekli ja mu govorim ej vidi Sad se ovo sviđa, a ovo je dobro, Sad, sad, nam vrati onu prošlu kaznu, sad, sad sam, sada, sad sam ili, ili, se, dobro ponašao. na početku, ako Roma zabijegu, pitanje kako će stvari, je To je veliki upitnik. na sreću smo pobjedili tu utakmicu dali smo go. O, tako da, i ljudi iz UEFA naravno gledaju kroz, kroz svoj posao na, na sve te događaje, međutim, još jednom kažem, bez naših navijača nema tu spektakla, jer one na stvarno nose i stvarno su fantastični u svakom pogledu. Kad ja je u pitanju trenerska karijera, ona je u stvari počela uh, sa malim futbalom, je tako? Jest, to je bilo jest, onako da, da, što mu starci vole igrati. Da, da, I dugo ste, ja dugo vremena igram. onako da. prvo ste igrali, pa ste onda u stvari ali se jest. Jeste jest. razmišljali u tim nekim, to je rana faza, to je pri neki 30 godina, 20, 25, 30 otprilike. Ja, ja. Znači, iskreno, ja nikad ništa ne planiram. Da ćete, ne znam, doći do, do ovoga gdje ste došli. Ja nikad ništa ne planiram. Ja jednostavno živim život i, i stvarno probavam da živim život i, i tada u to doba e, iz dana u dan. Da svaki dan uživam u, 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 u životu, u, u, u okolini, u ljudima, ali i da svaki dan nastojim da budem što bolja verzija samog sebe. Da se svaki dan razvijaš. E, jednostavno je to moj neki životni put, moj moto. Moment, ja sam u tom momentu e, prestao da igram pa sam još igrao veliki nogomet radio sam e, u e, za državne institucije znači ja sam imao i društvenu karijeru pored toga i školovao se što, što je meni za mene bilo vrlo bitno e, momenat kad sam prestao da igram mali nogomet pa nije prošlo možda dva tri tjedna od toga e, došli su ovi ljudi iz kluba gdje sam igrao i došao sam novinama koje ja nisam ne čitao tada bio u tom momentu sa pitanjem e, imaju problema sa trenerima, otjerali su jednog trenera, igrali su jedno kolo, dva. Su, i, i Da li bi ja preuzeo tu ekipu? Međutim, ja nikad nisam razmišljao o tom. u tom ne. momentu. Niti sam imao, niti sam bio diplomiran i tako dalje, i tako dalje. I onda sam rekao, ok, moram dobro da razmislim o tome, jer imam i društvenu karijeru i završavam studije je, i još ostavit, uvijek. Je, znači, m, puno, puno vremena to oduzima uh, sve ukupno. Uh, bar priču, rekao sam, ok, odlučio sam se za to. Imao sam jednu jako mladu ekipicu, uh, jedan klub koji je, ajmo reći, varirao između druge lige i prve, znači, a više bivao u drugoj nego u prvoj. Uh, u tom momentu su bili u prvoj ligi ali negdje, ono početak je bio loš početak malo u dnu i problematika i rekao sam ok eh, ajde uputit ću se u taj u taj eh, izazov u avanturu i jednostavno je to tako i krenulo i negdje ajmo reći jedno kompletno 7 godina sam bio trener u Nizozemskoj i osvojio te kolektivne i individualne nagrade i tako dalje i tako dalje i u momentu kad sam um, i radio sam, a u um, međuvremenu sam i kombinirao, uh, bio sam i selektor svih mladih reprezentacija u malom logometu pri Nizozemskom savjezu i u momentu kad sam uh, imao ponudu i, i lomio se da, li da, da budem selektor A reprezentacije Nizozemske u futsalu, ili da pređem na veliki nogomet, gdje sam imao ponude već ranije, međutim i ta društvena karijera je tako tekla da, da nisam baš e, bio nešto i previše i ambiciozan da napravim taj korak, ipak sam se odlučio za to. Znači, otišao sam u, u akademiju od Omlinsku akademiju od Vitesa iz Arnema, gdje su mi odmah ponudili da budem glavni trener u 19 selekcije, što, što je jako dobra stvar u tom momentu za jednog mladog početnog Ten, trenera. I i tu sam znači prelomio taj izbor, ostavio futsal iza sebe, uh, i krenuo uh, putem uh, velikog nogometa. Tvente je bio onako dobra odkušna daska, ali se to može tako reći s obzirom da, da je da. Druga liga, pa ulazite u Trent je bila fantastična, fantastična avantura, fantastična avantura. Um, Još jedan jer... od tih Klubova koji ima svoje pedigre. Da, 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 to je zasigurno, ajmo reći, četvrti klub u zemlji i po broju navijača i po, i po tradiciji i tako dalje. Koji je u tom momentu, kad sam ja došao, već upao neke financijske probleme, pa su morale se vade i tako dalje i tako dalje, pa i kažnjavan nekoliko puta, oduzimanje bodova uh, i na kraju kad ulazite vidite, u te probleme kao klub, um, neminovno je maltene ne reći da da, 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 ćete vi ispasti iz te lige. Znači, to je, ajmo reći, možda bio neki normalan proces ispadanja tog kluba, mada klub kao klub, prosto nemoguće rečenica da, da iz lige po, po broju uh, navijača, jer to je jedna regija gdje živi, ajmo reći, je oko 700, 750 tisuća ljudi. Uh, to je jedan stadion koji je uvijek ispunjen do, do kraja. 35 tisuća ljudi tu bude. E, to je zaista jedan velikan, jedan od velikana, znači ajmo reći na, poslije te velike trojke, tente je tu sigurno broj četiri e, i prosto nemoguće je bilo da ispadnu ali mislim proces koji sam vidio, koji sam prošao, bilo I je da, logično. Da, situacija u tom trenutku. Zasigurno, da, ta situacija u tom trenutku, bilo je logično. I u momentu kad sam, baš u tom momentu sam i ja imao svoje ambicije i imao ponude za, za, za ostale klubove, međutim e, dogodilo se nešto specifično. To nisam nikad ispričao, sad ću vam ispričati, a to znaju određeni ljudi tu u klubu i, i oko kluba. E, došla je skupina navijača, to je zadnji dan kad smo mi već završili sve to i, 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 i krenuli na odmore, malte ne. E, dolazi timski menadžer do mene i kaže, Marino, došla je jedna skupina, u okay Kesu, nisu ljuti ni ništa, ali žele da ti uručeno pismo. I ja sam izašao ispred iz njih, naravno. Ovaj, I imao sam stvarno uvijek dobar odnos sa, sa navijačima. Korektan odnos. Um, jer razumijem i pozitivne i negativne emocije. Zbog toga je postoje navijač. Um, gdje su mi uručeno pismo <coughs> u kojem su opisali uh, način zašto treba ja da ostanem u klubu i da im pomogu da se vrati u drugu ligu. Iz druge ligu u prvu ligu. I iskreno ti kažem, dirnulo me to dirnulo me to pismo dirnulo me način na koji su to iznijeli i onda sam razgovarao sa menadžmentom svojim menadžmentom tako dalje koji su mislili treba stvarno ide i jedno i drugo ipak sam se odlučio da ostanem tu jer i ljudi iz upravnog odbora su ja strahovito željeli da ostanem i da, da probam da vratim klub mada je situacija bila strahovito kritična ja, recimo nešto klub je bio totalno blokiran financijski Ostalo je samo deset igrača i dva golmana. Dugo vremena nisu ni mogli da ništa investiraju. Jedan totalni kolaps, da ga tako nazovem. Gdje sam dobio dvije godine šansu da ih vratim u prvu ligu, a gdje je šansa recimo u prvoj godini bila pod moranjem, jer je budžet u drugoj sezoni za 50% bio manji onda možete da izračunate da je ta šansa da ćete u drugoj sezoni da se vratite na ta nivo gotovo nikakva. Znači sve je bilo u toj prvoj sezoni. I, da kažem na kraju, uspjeli smo jedno fantastično, fantastičnim zadnjim dijelom prvog dijela prvenstva i, tim, drugim dijelom gdje smo, i, ja mislim, jedno još 16 utamica odigrali, gdje smo 15 pobjedili u nizu i, jednu ne riješili. To je bio najduži niz pobjeda u tom, periodu u nogometu. I tu smo isplivali. Negdje, ja mislim, četiri kola pred krajem već smo osigurali tu titulu. na kraju je bilo i priznanje, tako, kao najbolji trener? Pa bilo je uvijek, kad, uvijek, kad imate takvu sezonu i kad iz tih okolnosti napravite nešto kvalitetno i na kraju se to okruni sa tom titulom. meni je najbitnija stvar bilo da se klub vratio na, na jer, jer stvarno to je jedan fantastičan klub i u kojem sam četiri godine radio. Znači imam stvarno jedna fantastična sjećanja, sve to, bilo je to uspono i padovo, naravno kao i svugdje u sportu. To mi je bilo najbitnije da je da se klub vratio, da su ljudi ponovo ponosni na klub da su sretni. Jer kad vi pogledate sa terena i vidite i gledate u te face, ja to nekad svjesno radim. I gledam da vidim emociju, ali stvarno emociju ljudi. Čujete akustiku i buku i sreću, ali kad vidite kako ljudi žive i ljudi plaću na trvinama, onda je to jedna velika stvar. Mene to najviše povodi mene to najviše i ponese nagrade koje slijede su jedna kruna na moj rad u tom pogledu a posebno kruna recimo kad vas kapiteni i recimo i struka koja u tom pogledu nagradi individualnom nagradom to je zaista fantastično i lijepo doživjeti Međutim, još jednom kažem, najbitnija stvar je da se klub vratio na taj nivo i to je za mene najveća satisfakcija. Spomenulo ste da igrate na tu kartu emocija, ajmo to tako reći. I onda vam nije predstavljao problem činjenica da je to nakon svega toga što ste napravili sa Twenteom, bez problema, ne znam, ulazite u Alkmar gdje ste pomoćni trener, niste ste prvi trener, to vam nije bilo neki nije predstavljao problem većini bi možda trenera bilo neću reći ispod časti ili nešto drugo kad već napravi neki veliki rezultat ili dobar rezultat da onako kaže ok nije problem mogu biti opet pobočni trener. ja ne gledam na stvari na taj način kroz imena funkcije nisam nikad tako ne gledao Prvo, da ti objasnim kako ja gledam na ambiciju, jer mislim da ti misliš na ambiciju u tom smislu. Za mene postoje dvije vrste ambicija. To je jedna ambicija na poziciju, upravo tako kao što si sad ti objasnio. Međutim, moja ambicija, isključiva ambicija na kvalitet mog rada u momentu poziciju u poziciju koju u tom momentu ja prihvatam i radim, samo isključivo ta ambicija me interesira. I iz te ambicije proizila ostale druge stvari. Neko će to prepoznati, neko neće, neko ranije, neko kasnije, nije bitno. Znači, nisam nikad bio ambiciozan na poziciju, nego na kvalitet moje funkcije. A to je ogromna razlika. Sad da se vratim konkretno na tvoje pitanje. U momentu kad ste na nekom vrhu, a ja sam u tom momentu na tom vrhu i krudni san i tako dalje i tako dalje, Pojenta svega je sljedeće pitanje, jer ja sam u tom momentu već bio u zadnjim pregovorima, u nekoj završnoj fazi pregovora sa jednim drugim klubom, kao glavni trener na najvećem nivou te zemlje. Međutim, moment kad se Alkmar javio, oni meni nisu nudili klasičnu funkciju pomoćnog trenera mislim da te funkcije ne postoje više. Jer opširna je to je to struka da ti možeš da rekneš ti sto, ti ti to ne postoji više. Bar u mojoj viziji i u ovoj viziji sam ja vidio na određenom nivou, to je prošla priča sa jednom kvalitetnom pričom i čak su došli ovdje za vrijeme mog odmora tri dana da me zašto je ta funkcija i širina te funkcije i način toga, zašto za njih sam ja perfektan kandidat i zbog čega me žele dovesti. Naravno, da se ne zavaravamo, financijski su bili isto fantastično potkovani, tako da sve to ukupno, kad posložite, kad se složite, i kad porazgovarate arna me zvao osobno i objasnio zašto me želi u svom složu i na koji način jer vidite mi ne radimo na način klasične hijerarhije i tako dalje normalno glavni tehnički trener ja jednom možda čak i rekli da ono nije pomoćni trener po principu ovdje kao što je pomoćni jel da se niko ne uvrijedi ono dodaje loptu ma ponesi one za rad daleko od toga vidite mi svi to radimo to je neophodno. To nema nikakvu težinu tog posla. To je sastavni dio posla. Međutim, biti dio jednog stožera u današnji znači puno više. Znači, opširna je to materija i logično, na kraju krajeva će glavni trener koji je odgovoran za sve te stvari donijeti odluku. Međutim, sa moje točke gledišta morate razmišljati kao glavni trener. Ja sam u stvari došao kao glavni trener, još uvijek se ponašam kao glavni trener, ali u ulozi koja mi pripada u stožaru. Znači morate donijeti kvalitet, morate donijeti određenu ozbiljnost, morate donijeti širinu mogućnosti donošenja odluka. Jer ja sebe smatram isto odgovornim u momentu kad je glavni trener u tom momentu ili kvalitetan ili stvari uspješan ili neuspješan, ja to isto osjetim. Tako da tu nema neke sada ja kažem neke klasičnih jednostavnih da reknem jednostavnih podjela. Jednostavno to je jedan opširan segment svih mogućnosti, kompetencija da je tako nazovem u jednom stafu, kako to moderno kaže. U jednom stafu, jeste, u jednom stafu gdje ste svi odgovorni za sve. I onda ste kao pomoćni trener Alkmara igrali protiv Partizana, u stvari alkmar igrali protiv Partizana i onda su novinari u Beogradu došli do vas, je tako bilo da ste vi rekli, kad sam ja bio ovdje u Beogradu, ko ne zna, ja sam bio igre Srbine zvijezde, 90. godina u stvari, što je moguće je tada iznenadilo kako, je išao taj put? Vi ste u stvari pred sami, jel, pred sami rad ste bili igrač Veleža, ali je put išao neka ono, rekli smo, okolo, jel? Velež pa, pa Holanda, pa, ja sam iz opet onda Veleža. Je, da, bravo, dobro se opisate. Ja sam mlad došao još iz, recimo reći, sam imao godinu dana u tom omladinskom stažu u Nizozemsku, gdje sam bio godinu i pol dana, u stvari sam trebao ostati duže i htio sam da ostane duže dok se nisu oni javili. I oni su se javili i pošto su imali su, sklapili su jednu veliku ekipu koju su isklopili u tom momentu, ali su isto radili na tome da imaju određenu vrstu talenata i određenu vrstu mlađih igrača koji im bi mogli da naslijede. Kao backup. Kao backup, I tako da sam se odazvao u tom pozivu i bio to. Koja je to bila godina? Pa to je godina bila kad je Zvezda osvojila kup šampiona. To je naj, najjači i mogući sastav. Najjači je nekad bio na ovim prostorima, jel? Jeste, jeste. Zasigurno najjači i mogući sastav. Kako je bilo doći u, ne znam, u ekipu koji su, ne znam, Vičević, Pančev, Mihajlović, sada ne nabravamo prosinečki. Pa vidi, prije svega da vam kažem da je to jedan veliki klub u tom momentu bio, ja mislim i dan danas, koji ima određenu viziju. Viziju igrača, viziju ponašanja, viziju ekipe i tako dalje kad imate jednu određenu viziju, kad je to jedna određena veličina, znači da su to i određene karakteristike i karakteri ljudi. Sve su to fenomenalni momci, Po broj jedan. Svak na svoj način, naravno. Mimo toga što su bili fantastični igrači. I na osnovu toga je to sve tako kvalitetno i funkcionirano. Ja sam imao sreću da budem u toj selekciji da budem sa njima da iskusim i vidim to sve izbliza na koji način se osvaja vrh europe na primjer na koji način se radi na koji način se ljudi ophode jedni s drugima i gdje je ljestvica jednog kvalitete gdje vi ne smijete pasti ispod te ljestvice pa čak ni na jednom treningu znači to je jedna fantastična priča bila u tom momentu i mislim da mogu biti, da kažem da sam bio sretan da sam tu bio u tom momentu i da sam to doživio. Ono su imali naravno, kad ste već tu, a ne igrate, mlaste igrač, potreba vam je podijum da igrate, da se dalje razvijate. I ja sam imao dosta mogućnosti u tom momentu da odem u druge klubove, međutim, pošto sam ponikao u veložu tu sam rođen, rođeni Mostarac, za mene postojala samo ta opcija, a ne druge. I na kraju mi je bilo drago da sam došao i da sam ipak kao omladinac i recimo tog kluba u tom momentu ipak i doživio taj moment za koji sam recimo ajde ko klinac i sanjao velika da da rate za prvu ekipu u prvoj ligi i to se dogodilo što se tiče crvene zvezde, kakva je bila komunikacija sa igračima druženja s obzirom da su to tada bile velike zvijezde pa jeste. Ste onako najčešće, najviše bili u kontaktu, s obzirom da vi dolazite, ipak ste došli relativno kao mladi, mislim da je, ali, nakon Gorana Jurića, drugi iz Mostara koji dolazi u pa bio sam god sam tu jedan kratak period, pošto je on odmah otišao posle toga, nakon ja mislim da će u Španjolsku, da. Kao što sam rekao, svi su to, jeste velike zvijezde, veliki igrači i sa određenim ratingom, ali prije svega karakterni momci i fantastične osobe znači nije tu bilo nikakve problema i nekakvi problematika i tako da je to sve funkcioniralo na određenom nivou i jer kad imate takve karaktere u ekipi onda znate da to ide nekim svojim logičnim, nekim normalnim tokom. Što su najviše vremena provodili, družili manje više sa svima, posebno malo sa mlađom generacijom, ali jedno vrijeme sam čak i zajedno smo dijelili u hotelu smo, jer sam ja živio u hotelu, Pokojen je, nažalost, prerano preminuli Mihajlović, mi smo negdje tu u isto vrijeme došli u Zvijezdu. Bili smo u početku jako puno zajedno, puno mladih igrača je tu bilo kao Đorđević, ne mogu se sjetiti određenih imena, ali i sa svim ostalim igračima, na primjer i sa Gocom u početku koji je dosta pomogao u prvim mahovima sa Robertom, sa Dejom, sve su to momci bili koji su bili pristupačni svima i sa svima ima određeni korektan odnos. Trener je bio Ljubko Petrović ili se Ljuko njega neko Petrović i Pižon Petrović je bio pomoćni trener. Pižona sam čak i čuo, Sad prošle godine kad smo igrali sa Feyenoordom protiv Partizana. Pa su bili tu i određeni ljudi došli u hotel da se ponovo vidimo i tako dalje kako da objasnim taj proces, proces ljudi koji su tad bili na određenim pozicijama u tom klubu i, koji su imali određenu veličinu, ipak Jan Pižon Petrović bio jedan od boljih igrača u, bivšoj državi, jel? i jedna legenda koji mene recimo nakon toliko godina ponovo sretne i kao da smo juče, bili razgovarali. Lijepo je to doživjeti. Ovdje ste upali u ekipu koja je u stvari, jel, ekipa to je već 90. a 91. To je ekipa Mješavina, one generacije koja je uzela kup omladinski i par iskusnih igrača koji su ostali još uvijek tu. Da, da, jest. Jedan, jedan solidan, kvalitetan miks. Jer... Trener je... Franjo Đirić. Franjo je bio fantastičan, fantastičan čovjek i odličan trener. Ima samo dobro mišljenje o Franji, zaista samo dobro mišljenje. Bila bilo je to jedan miks ekipa, mlađe generacije iz koje sam i ja ponikao, koja je bilo isto dosta uspješna. I ekipa koja je igrača koji su već tu duže bili, kao Zdena Jedva i kasnije se vratio Anal i, tako dalje. Stvarno, Vela Pudar je bio golman i imali smo stvarno jedan, jedan solidan miks mladosti i iskustva, tako da ga nazovem, i sve su to bili jako kvalitetni igrači i izuzetno dobri momci. Čak i Zlatko Dalić je bio u toj generaciji jako dobar momak i jako dobar igrač bio. Bilo to, ajmo reći, za mene jedna vrlo bitna sezona kao mladog igrača, ja mislim za ostale mlađe igrače, koja je, nažalost, prerano završila jer ja mislim da smo igrali 24. 25. kolo, tako ne je to bilo. Ne mogu se više sjetiti. To je tako ne je, koje je nažalost prerano prekinuto. Ali prije toga, znači, taj čito proces prije toga ima samo super memorije što se toga tiče. Ja prisjetili smo se malo prije početka razgovaranog turnira na Igmanu. To je bio kao neki plan, je bio da se svaki godine ljetni pripreme po četiri pet klubova je tamo na Igmanu pa da se nađe napravi taj turnir koji je po kvaliteti bio. Niste baš igrali. Onako, Javnost je tu negdje otprilike jer se onako malo šire upoznala za igrača koji je došao iz Crvene zvijezde u Velež, što opet baš i nije bilo uobičajeno s obzirom kad se gleda jeli, količina novca koja je u Veležu, količina novca koja je u zvijezdi, ljudi nisu ni znali način zbog kojeg stila na koji ste vi došli u Velež. Pa vidite, to je najedno posudbe, ali možda malo drugačije, drugačije formulirane, šta ja ne znam, ne, mogu se više ni sjetiti sam kako je to na momentu, to sve to išlo. Nije mi ni bitno u stvari. Ali sjećam se tog turnira, ne sjećam se svih detalja, sjećam se da smo igrali protiv, su bile četiri ekipe, da smo igrali protiv zvijezde u određenom momentu i da sam prije te utavice dobro sjećam, moro, Đajić je još bio u hotelu i tako dalje, da sam imao razgovar sa njim i sa pižonom o očekivanjima i tako dalje, i tako dalje. Sjećam se toga, bili su jako napavne pripreme ali i jedna dobra utamica. mislim da je Meho Kodročak dao gol na toj utemnicu iz nekog mog šuta Da je on dao taj gol, ali ne mogu se ni rezultata, ni kako je to dalje išlo. Pa li neku od tih utakmica za veležu u tvojoj sezoni? Bila je onako, poprilično onako sezona, već nije bilo, čini mi se da nije ni bilo klubova iz Hrvatske. Ne, ne, nažalost nije. Pa na, na šta je meni? Meni je najviše ostalo u osjećanju taj moj debi recimo na, na, na Bijelom brijegu, pod Bijelim brijegom, bolje rečeno, protiv Partizana. Ja mislim da je to bilo drugo ili treće kolo. Drugo kolo, poprilično ljeto, 1-0, je li tako nešto? Je, smo 1-0. na prvu ovak. I jedna ekipa koja je tad jako Ljubica pojačala, ja, i htjeli su da, da, da ozbiljno napravno titan. Također projekat, jedan veliki. Je veliki projekat. Mi smo mi to stvarno fantastično odradili u tom momentu i njih pobijedili to mi je ostalo jako dobro u dosta drugih detalja se inače moram priznati danas kad ste trener evo prošli ste tu zvijezdinu školu koja je za neke jedna od najboljih u onoj državi prošli ste školu koja je opet za mnoge i ta neka omladinska kao igrač kao mladi igrač kao igrač kasnije seniorske ekipe i sad kad ste seniorski trener odnosno kad ste u tom poslu koliko stvari uzmete, koliko nekih stvari iskoristite, nešto se sjetite, kažete sebi, e, ovo je, kad, ja, kad smo mi onda trenirali, to su tad već tri treneri nama pričali. Postoji ta su, Naravno, moram prvo da korigujem na kratko. Ja sam prije svega prošao tu omladinsku veložu školu. Ok, mislim su tu školu, da. Pa onda dio te zvijezdne škola i naravno u međuvremenu i to nizozemske škole, ja sam bio tamo godinu i po dana kad odrastate u jednom okruženju kad počinjete igrati nogomet kad po prvi put ulazite u neke ozbiljnije priče i i, i trenerske i tako dalje onda su to takozvani ponašanja takozvani memorije koje su neizbrisive jer njih uvijek nosite u nas znači uvijek je ajmo reći općenito u mostaru mostar bio poznat po kreativnoj igri, po napadačkoj igri, ofanzivnoj igri i tako dalje. ja nosim taj gen. Ja sam tako odrastao. I to se zasigurno izražava u mom trenerskom poslu i u mojoj trenerskoj viziji, a moram reći da se vizija da ona nije stalna, nego se ona evoluira kroz vrijeme. Znači, dalje se razvija pa videli pa sam iskusio i određene i druge stvari kad neka napadate pa ste bolji pa izgubite na neku kontru pa vas to zavoli pa onda razmišljate ok, kako može to drugačije na neki drugi način da da spriječim sljedeći put naravno virus koji dobiješ na početku svoje karijere kao mladi igrač no ga uvijek sa sobom a ja ga još uvijek nosim kao trener i probaš ga na određen način dalje razvijati i usavršavati i tako dalje. Radili su tu fantastični ljudi koji su imali u tom momentu jednu viziju. Možda čak i puno godina ispred se i dalje. spomenem, jedan Zeka Selimotić, Franjo Vladić, Salem Halihođić, sve su to bili, pokojni Kordić, Mican Kori, sve su to bili ljudi koji su radili na jednom zavidnom nivou, kad sad pogledam sa ove točke taj gledišta, na jednom zavidnom nivou u tom momentu u jednoj omladinskoj školi koja je nijimala toliko mogućnosti niti lopti, da kažem, niti terena, niti mogućnosti, pa je tu bilo puno improvizacije. Jedan Hadžavdić koji je bio isto tu dugo godina trener, kasnije u omladinskom pogonu i poslije toga i u prvoj ekipi. Sve su to ljudi koji su imali određenu viziju, na određenom dobrom nivou možda prije svog vremena. I možda napredni bili u svom poslu i u razvoju mladih igrača i tako dalje. I naravno da od svih njih pokupiš nekad nešto i sjetiš se neke određene detalje i tako dalje. Međutim, vrijeme ide. Znači, igra evoluira. Trenerski posao evoluira konstantno. Društvo evoluira općenito. Znači, morate kao trener da neke te bazalne stvari koje ste stekli, koje ste sa sobom povukli, i one evoluiraju znači morate i dalje razvijati jer ne možete ostati neka smo mi tako radili pa ćemo i sad tako to ne pika da to ne pije vode i to ne treba tako ni da bude ali naravno nosim taj ajmo reći taj stari nogometni mostarski gen da igrate na gol više i da ste atraktivni i da ste napadački povezivali su vas sa klubovima sa prostora bivše jugoslavije kao trenera prvo Dinamom u jednom trenutku pa i sa Dukom također. Ne bih, jesu. I bilo je dosta kontakta i ima kontakta. Međutim, ne bih ne razgovaram nikad ili ne govorim nikad o imenima klubova. Jer to prije svega nije korektno za klubove. Niti ja želim ne se ne bi slučajno ako nas bude gledao i sve i Ja, ne, ne, mogu oni gledati. Gledat će zasigurno, ali nije u tom problematika. Nego, jeste, bilo je, ali ne bih govorio o imenima. Jer jedno sam rekao ja nisam trener koji isključivo je fokusiran na jedno određeno tržište. Vidite ja sam mnogo trener, znači to vam je zanimanje. Znači worldwide morate gledati na sve mogućnosti, ne trebate nikad nikoga odbaciti i tako da naravno nekad su mogućnosti ili logični koraci drugačiji nego što drugi neki drugi ljudi misle i razmišljaju, međutim meni nikad nije nije niti bio problem prihvatiti jedan kvalitetan projekt na ovim prostorima, ali u samom momentu kad bi ja smatrao da je to kvalitetan projekt. A to do sad još nisam doživio. Koliko pratite inače, evo, i ovaj premijer Ligu BiH, kako je zove, ili kako nas se zvanično zove, koliko još pratite i... Moram iskam biti da slabo to pratim. Pratim određene lige, BH, slabo pratim. Pratio sam najviše recimo razvoj oko tih europskih takmičenja, jel kad klubovi uđu, u ta europska takmičenja, pa vidio sam i zadnji put Zrinski je igrao u utrhtu, pa izbacio tog utrhta, što je bilo jako velika stvar. Mi smo se čuli za one koji eventualno ne znaju, je da. sa radili smo intervju za gledanje. Ja, pa sam ti rekao reke stvari oko toga. tad malo više pratim, dotad puno manje, jer razlika u ligama je velika, jer, a kad uopće to pratim, pratim isključivo da skautiram igrače skautira malo u širem smislu. Ajmo reći da, određene lige, recimo, na, primjer HNL ima neki veći rating od BH lige, što je možda u ovom momentu i logično, ne znači da ima manje talenta. Znači, u, u, na prostorima uvijek bilo puno talenta i ja mislim da će uvijek i biti. To je jednostavno prirodno tako. međutim, gledaju se na jačine liga i, i razmak tih jačina liga gdje moraš donijeti procjenu da li je, da li je to moguće s tog nivoa na određen nivo napraviti iskorak i, u koje vrijeme i tako dalje. kad je bilo interesovanja kad je interesovanje određenih klubova iz određenih liga da i tako nazovem onda malo više pratim te lige da vidim na kojem su nivou i, kako to sve funkcionira ali općenito Gledajući, više sam fokusiran na ligu u kojem radim i lige oko te lige petice. Kako je situacija sa reprezentacijom, s obzirom da ste trener s ovih prostora? Je li bilo nekada nekog kontakta ljudi iz Saveza? Jesu li nekad razgovarali sa vama? Nije. Nikada? Ne. Jednostavan odgovor, ne. Nije bilo nikad nikakvog kontakta koliko pratite, rekli ste klubove, reprezentacije, prije par dana je bila Hrvatska. Otprilike ste onako pogodili, ali u nekim najavama rekli ste da Nizozemska tu teško može nešto, mislim, da Hrvatska je tu u blagoj prednosti i to se vidjelo na terenu. Koliko pratite reprezentativni? Je li to opet povezano sa tim što igrača? Ne, jeste. Uvijek je povezano sa igračima, naravno, ali više, ali reprezentativne dijelove pratim puno više. Jer ipak je to onda internacionalni dio koji se odigrava i više vas veže poslom, znači direktnim poslom, znači gledate ne samo rezultatski utamici i tako dalje, nego određene segmente, određene igrače i tako dalje. Interesantnije je vidjeti igrača na jednom internacionalnom nivou gdje se takmiči nego na nacionalnom nivou gdje se takmiči, a gdje je nivo puno manji nego taj internacionalni. Jednostavno je to sa tim povezano. Što se tiče nizozemskog nogometa, 70-ih godina su veli totalni i bilo je za očekivati, ne znam, Ajax je vladao. Krajem 80-ih je PSV igrao finale Kupa prvaka protiv Benfike, Ajax je opet također nastavio, Feyenoord je igrao velika finala, puno velikih igrača, međutim, posljednjih godina kao da se taj korak izgubio. Uz sve to, recimo, pojavljuju se neke informacije, da ne znam, Evo, Twente koji je bio veliki klub je bio u krizi, Groningen posljednji klub, da. Viteze, mi ga tako, i oni su bili klub koji je onako igrao u Europi. Sve, više i više nekako tih problema i sve nekako se gubi korak i čini mi se da se osjeti na reprezentaciji. pamtimo reprezentaciju, oni su uvijek imali tih, ja ih volim nazvati, teškaša u zadnjoj liniji, od Kumana, ne znam, Tigelena, Woutersa, ali su naprijed uvijek imali neke kreatori, neki igrači koji su lagani na trkune. Od one generacije Gullit, Bartner, Rijkaard, pa kasnije Van Persie, pa Bergkamp, pa Overmars, pa Giovanni Bonhorst, Puno, puno tih igrača. Danas mi ne izgleda to tako. Barem ne znam, možda u ovom nekom sad periodu. Možda će se stvari mijenjati. Ili je tu povezan ta što je opet puno jako stranih igrača u tim najboljim klubovima? Pa sve to igra ulogu. Ne možemo reći da je samo jedan, isključivo jedan segment koji je odgovoran za nekad neki pad reprezentacije ili podizanje reprezentacije na određeni nivo. Kompleksna je to materija. Moramo prije svega reći da je Nizozemska liga jedna jako kvalitetna liga koja je prije svega odskočna daska mladim igračima i i kao domaćim, tako i stranim za sljedeći iskorak za Lige Petice. Jer kad pogledate možda iz portugalske iz nizovske lige proizlaze najviše igrača koji odlaze u tu ligu PTC direktno znači to je jedan biznis model prije svega svi klubovi zavise ovise kao što sam rekao o prodaji igrača znači ne možete nikad steći neku akumulaciju određenog kvaliteta na duži period Znači, ja sam to malo pri što se Fajnora tiče, znači igrači dolaze, igrači odlaze, to ide jako brzo. u, jednom transfer periodu izgubite malo ne nekompletnu selekciju. sve to utječe na, na, dalji razvoj. Jer, gledajte, talent je tamo i rasta talente tema je na jednom visokom nivou, na zavidnom nivou. Znači, uvijek biti i da proizvodnja će i dalje ići da li vi možete sa tom proizvodnjom da, se da konkurišete onda jednom Champions League nivou koji su financijski daleko ispred vas i napravili jedan ogromni jaz, to je nemoguće. Šta je moguće, a to je Krojf jednom jako dobro rekao, nikad nisam vidio vreću novca da daje gol. I to je istina. Evo, mi smo to pokazali sa Fajnorom sad u ovoj konkurenciji, spuštam se malo na manji nivo što se tiče novca, da smo s puno manjim budžetom od Ajaxa i PSV, na primjer, osvojili jako dominantno titulu. moram da reknem još jednu stvar, da je Ajax sa Ten Hagom tri godine uzastopno ulazi u četvrfinala i polufinala finala Champions Lige. Nije taj pad tako velik kao što u tom momentu djeluje. Znači ima tu oscilacija koje su sasvim normale jer igrači se prodaju. Znači potrebno je i trenerima dovoljno vremena, koje u sadašnjici više nemaju, da razviju igrače dalje da bi došli do određenog rezultata. Konkretno što se tiče nizemske reprezentacije, ovo je na početak jedne nove priče ponovno, pošto Kuman se vratio ponovno za izbornika, gdje on stvari jako mladu ekipu ima. Bili smo protiv Hrvatske, da je to prosjek bio negdje, ajmo reći negdje 23 godine otprilike jako mlada je to ekipa znači oni stručno rade i svjesno rade da kreiraju određenu ekipu ka europskom prvenstvu znači ne mogu oni imati sad jedan pik da se dignu na određeni nivo jer su u procesu vidjeli smo u prvom poluvremenu da su oni jako kompetativni i što se tiče jedne Hrvatske, koja je jedna od boljih reprezentacija na svijetu lomila se ta utakmica nije ona bila tek tako jednostavna Znači, određeni kvalitet je posjeduje taj reprezentacija. Ja mislim da će iz ove reprezentacije izaći jedan mali Čavi Simons ili jedan Cob Majnes ili jedan Malem ili sad da nabraja možda je dva naša igrača koja su tu jako veliki potencijal imaju Vifer i Gertrajda u polju, jedan Bajlov na golu. Sve su to momci koji imaju određu potencijal da, da, dosegnu istu razinu kao, te velike zvijezde koje ste ispomenuo, od Gulita von Bastana, pa ajmo reći sada i von Persija i tako dalje. Nedostaje tu jedan Depay, nedostaje tu jedan De Ligt i tako dalje. Znači imaju određenu generaciju koja ima određene kapacitete i potencijal, ali ona još nije na tom nivou. A to je Hrvatska jednom kvalitetnom igrom i pokazala. Možemo reći da ste još uvijek relativno mlad trener, ali ovako mene interesuje kad bi mogli izdvojiti par nekih utakmica, recimo neke tri utakmice koje su za sada obilježile dosadašnji tok vaše trenerske karijere, koje bi to bile neke tri utakmice? Pa ajde da se vratim na futsal na početak. Možda je sad malo nelogično to za ljudi zbog toga što sam trenuo u veliko nogu, ali ajde da se vratim na futsal pošto sam tu i počeo. Igralo se finale za prvaka nizozemske, i moj klub koji dosta nije bio nije bio prvak, čak nije ni ulazio u taj play-off sa prvaka. Mi smo ušli i kada osvojite prvu titulu, samo to da kažem, kad osvojite prvu titulu, ona ima neprecijenjivo emotivno značenje. Prva je prva. Tako je i ova za mene, pa makar bila u futsalu. Ona znači ima neprecijenjivu vrijednost i jednu nevjerojatno lijepu memoriju. Ta utamica koju smo igrali prva, znači finalna, igraju se duple utakmice. Prvu smo igrali vani. Kao play-off. Kao play-off, da. nikad nisam vidio jednu ekipu koja igra tako fantastično dobro, a na polovremenu gubi 3-0. E sad se vraćam na tu, na taj DNA, kreativnosti, i lijepog, jednog je atraktivnog i tako dalje. I tu sam nekako prešalto to odmah negdje, to je split second, na, na jednu vrstu, da kažem, rezultatskog nogometa koji je neophodan u tom momentu da dođe do određenog cilja. Jer, jer umrijeti u svojoj ljepoti ne znači ništa. Na kraju se pika samo rezultat. Doći do njega određenom, određenim nogometom, određenom kvalitetom igre i tako dalje, fantastično. Ali na kraju ako ne osvojite ništa, ne znači to baš puno. Bićete zapamćeni po toj igri. Ali kratko, ne pišete povijest. O tom se radi. Ta utakmica mi je ostala nevjerojatno sjećanju gdje smo mi na kraju uzratno i uzeli titulu. Znači ta prva titula ima jedno posebno značenje za mene kao trenera u tom momentu. A ako se gledam na utakmice u velikom nogometu i profesionalnom nogometu onda, aj da spomenem s nekim redoslijedom ta titla koju sam osvojio sa Twenteom, bila jedna presudna utavnica gdje se lomilo prvenstvo. U momentu da mi utavnicu gubimo, jaz si puno veliki između nas i te prve ekipe koja vodi u tom momentu. U momentu kad je pobjedimo, mi smo tu i mi smo ponovo kompetitivni i mi smo zasigurno tu ponovo u konkurenciji koju smo mi pobjedili vani protiv Holandama, to mi je, ta utakmica je žestoko ostala u sjećanju, jer, jer je stvarno lomila i prvenstvo, a u tom momentu i moju karijeru. Da li ćete biti, uzeti titulu ili ne, i da li ćete vratiti taj klub na, putve stare, stare slave. onda sad u našem periodu, periodu, ajmo reći, Fajnorda, možda najbitnija utamica i možda najžešća utamica koju smo odigrali u jednom ambijentu koji je isto bio neopisivo žestok. Utamica gdje se prvenstvo lomilo između Ajaxa i nas, sad ovo zadnje prvenstvo gdje smo igrali vani protiv Ajaxa. I u slučaju da oni pobjede, oni se vraćaju na isti broj bodova, ali imaju bolju ugovor razliku od nas, znači oni su već tu u nekom usponu, mi vjerojatno u nekom mentalnom padu, što se zna dogoditi ekipama u po tim okolnostima gdje smo mi odrali jednu fenomenalnu utakmicu pred 55.000 ljudi u Amsterdamu pobijediti Ajax nakon ja mislim 17 godina Feyenoord tu nije pobijedio i mi smo tu pobijedili i tu u stvari već dokazali i pokazali da smo bolji i da nam ta titula teško može izmaći i sad mi se vraćamo sa te utakmice jer ostajemo uvijek sa oba dvije noge na zemlji nema tu nekih velikih euforija kad pobjedimo, jeste sretni jesmo ali vrlo brzo se spuštavamo i idemo u dalje pobjede u radne pobjede vraćamo se sa autobusom za Rotterdam gdje nam timski menadžer javlja da policija nas neće voziti dalje do našeg trenings kompleksa gdje se mi vraćamo inače sa autobusom nego da oni nas ostavljaju tu između znači, autoputa i tog provincijalnog puta do, treninga, trening kampa, a da će vjerojatno ovaj, naši navijači ultrasi voditi taj autobus do, kampa. Tako se to je dogodilo. Mi smo ti, hajmo reći, nekih 500-600 metara, tri sata autobusom vozili do našeg kampa i jednoj nevjerojatnoj atmosferi gdje smo se pogledali i rekli mi moramo osvojiti prvenstvo. To mi je toliko ostalo osjećan, posebna ta utamica koja je obilježila neku, eru igre, jer kad vi pobjedite pred jednog Ajaxa nakon toliko dugo godina, ali s tako dominantnom igrom vani, onda je to neka ekstra dimenzija koju osjetite u tom momentu. Par igrača, recimo tri, četiri igrača koja ste trenirali, koji su nekako bili specifični i po ponašanju i ponašanju igre neću da kažem da su malo onako jel bili luđi ali možete li izdvojiti par sličnih takvih igrača te klubove u kojima ste dosta radili gledajte uvijek su igrači na određenom nivou određenih kapaciteta imali određeni karakter nikad ja nisam karakterisao niti gledam na to kao problematično ili ovakve ili onakve To su jednostavno prije svega osobe Znači, treba ih upoznati dobro, biti iskren prema njima, da biste ih mogli rukovoditi i voditi kao određenom cilju u sklopu e, momčarskih ciljeva, da i tako nazovem. S puno kvalitetnih sam igrača radio, jako puno. Pa evo, ajde da izvojim možda ajde u Twenteu jedan Hakim Cijeh, koji je bio fenomenalan u Twenteu. Evo da je li problematičan toliko ti za mene ne. S obzirom da znamo sve što se dešavalo s reprezentacijom Maroka pa Chelsea pa... Ne, te stvari nisu poznate, toliko iskreno vam kažem. Čitavo sam ih gledao, ali nisu mi poznate. Svaki igrač koji je, recimo, koji ima određenu povijest za sebe, povijest odrastanja, sazrijevanja, povijest igranja određenih kluba on nosi određenu povijest on kreira svoj karakter kroz tu povijest i još jednom uvijek kažem naš trenerski posao je takav da nekad ti karakteri i nisu i ne pašu u vašoj viziji ophođenja ili igranja i tako dalje sve to stoji, ali ipak je na nama i na meni da se ophodim s tim jer oni igraju kraju oni igraju njega bih izdvojio kao jednog specifičnog momka sa specifičnim kvalitetom da ga tako nazovem teško je reći tri četiri igrača jer bilo je stvarno dosta igrača ja spomenuo sam njega onda spomenuo bih sada na primjer jednog Luisinisteru koji je igrao kod nas u fajnu isto jedno lijevo krilo kreativni igrač kolumbijanac i jedne sposebne mentalite specifičnim načinom ponašanja i tako dalje, ali fantastični oni su fantastični u igranju da se razumijemo, to su fantastični igrači a o tom se na kraju krajeva i radi da su fantastični igrači pa bi ja, mislim, da ne zaboravim nekoga, završio bi sa Orkunom kokčom našim kapitenom prošle sezone koji je sad napravio transfer za benfiku jedan fantastičan igrač ali jedan fantastičan momak i isto jedan momak kojem je trebao jedan određeni proces put da bi dosegao određeni nivo ne samo igranja nego profesionalizma i ophođenja znači tu je malo mentalitet je ne bih rekao poseban, on ima fantastičan mentalitet. On je to dokazao jer vidite kad, ste vi samo, kad imate hrabrost da budete samo kritični kao igrač i da reknete, ej, ovo što sam do sad radio, to nije ok. Potrebno je puno, više, puno, puno više zalaganja, samodricanja da bih ja dostigao određeni nivo, da bi moj talent mogao da dođe do ispoljavanja. Onda već imate karakter. A on je to pokazao. Sljedeća stepenica je da vi radite to, da i pokažete, ne samo da kažete, nego da u stvari pokažete svaki dan u praksi taj isti karakter. On je to isto pokazao. I onda na kraju se ispoljava sve to u kvaliteti njegove igre, u njegovoj odgovornosti u igri, u vođenju jedne ekipe kao mladi igrač, mi smo svjesno to napravili da on bude kapetan, i na kraju, u krajnjem rezultatu, bolji proces ne možete imati. Znači moram njega da tu Kao jednog specifičnog momka Fantastičnog velikog srca Koji je to sve dokazao I pokazao Mislim samo spomenuo sam sad trojicu Bilo je tu puno više igrača Koji su stvarno fenomenalni Bili u svakom pogledu Ali još jednom kažem Svako od njih je prije svega jedna osoba Niste vi samo igrač Vi jeste igrač u očima svih ostalih Štampe i tako dalje I publike Prije svega su to ljudi s kojima morate ulaziti u dubinu, razumjeti. A možda je pojenta svega da prije razumijete nego da budete razumijeni. Možda sam s tim sve rekao. Evo, za kraj ćemo još malo ovako, rekli da jako puno vremena ste posvećeni, nogometu i to slobodno neko vrijeme. Postoji li nešto što vas onako odmara ili kad odmarate, šta najviše, šta najviše volite raditi, postoji li neki sport, kojom se volite onako malo okrenuti, posvetiti, gledati, uživati ili rukometi ili s obzirom da tu poveznicu za one koji ne znaju, jel? Vaša sestra se bavila rukometom jako dugo. Irina je bila vrhunska rukometašica dugo godina i internacionalka igra za reputaciju i Hrvatske i Nizozemske dugo godina. Čak i osvojena neka medalja sa... Igrala je na svjetskim prvenstvima, na evropskim prvenstvima. Jedan veliki šampion, da je tako opišen. Jedan veliki šampion. A i mama mi je igrala rukomet i otac je igrao prije rukomet i u kombinaciji nogometa. Vi za loptu, za Ja sam samo isključivo volio loptu. Samo nogomet, samo nogomet. Isključivo. A da se vratim na tvoje pitanje sportska smo obitelj je li općenito sportska obitelj da ima zasigurno ima stvari mislim bilo bi suludo da samo živite nogomet je li onda mislim skučeni i suženi u svakom pogledu O mene ne napušta ni u ni jednoj sekundi dana ali evo recimo sad sad sam u mostaru trenutno ja uživam prošetati gradom to me opušta mir lipa mir slipa to je nešto fantastično prođem mjestima gdje se prisjetim neki stvari svog djetinjstva ili tako dalje susretnem ljude obiđem obitelj to mene jako ispunjava znači i uživam znam stvarno mogu dugo i možda čak i vrsta meditacije je to da uživate u prirodi ja volim prirodu je li to jedna vrsta punjenja baterije na taj način? Jeste, zasigurno punjenje bakterija. Kad niste u kontinuiranom trenažnom procesu i konstantnom procesu utakmica, sreda, nedjelja, četvrtak, nedjelja ili tako dalje, jer mi smo tu stalno čitavu godinu dana, taj proces, taj ritam imamo, onda svaki drugi ritam je za mene relaks, opuštanje neki sport koji bi još ovako... Pa volim gledat košarku, volim gledat tenis, volim gledat rukomet. Uh, vatr polo sam zadnje pogledao u jednu utakmicu. Nisam dugo godina gledao. volim sport općenito. posebno sportove gdje, je lopta u pitanju. Dobro, malo Zemlja u kojoj živite nisu košarkaški toliko jaki, nisu... Ne. su se popravili morali, muško I u su bile već godinama, ali i sad. Da, ali muškarci su uhvatili priključak malo sa ženskom reprezentacijom. Odbojka su uvijek kvalitetni otprilike prilike. baš i ne, pa neških klubova onako osrednjih ima, čini mi se, ali nisu na to... Reprezentativno su bili jaki vatrpol, jer su isto osvojili jednu zlatnu olimpijsku medalju, ja mislim, to je bilo prije osam godina. Ne se sjeti gdje. Ja mislim da su to žene čak u svojom. u ženskoj konkurenciji. Jeste, u ženskoj konkurenciji, da. Kako, kako, s obzirom da jako puno vremena ste na stadionu, kako dio porodice, kući, kako to puno mora asistirati je Ja, pa, malo prije smo sam razgovarao, bili smo kavicu tu sa par ljudi i šalili se. I ja prijatelj mi je čestitao na tituli i rekao ja, i za uspješnog muškarca, uvijek stoji jedna uspješna žena a moja žena je na to dodala i za uspješne žene stoji samo žena i sama ona za sebe možda je u praksi to stvarno tako vidite bez jedne stabilne obiteljske situacije bez jednog stabilnog obiteljskog života teško je i napredovati u branš. branš, bilo kojoj nije bitno koje posebno ovo sportsko jer kao što sam objasnio i rekao ona nije nema neki normalni dnevni ritam ovaj i tako dalje. E, znači potrebna je ta stabilnost ja tu imam sretan sam zbog toga i to mi je jako drago a najbitnije zdravlje u samo u tome. I za kraj znači naredne sezone feino ćemo gledati u ligi prvaka moguće sa nekim ja. kvalitetnim ekipama vaši ja. planovi su za sada samo vezani isključivo samo za fajnal, da i da se Iskuća. napravi neki iskorak a to bi značilo jel na europskoj sceni s obzirom da ste domaćem prvenstvu uzeli titulu? pa mislim da vidi um, um, mi smo već napravili iskorak na toj europskoj sceni još jednom tim finalom u konferencijskoj ligi četiri finalem u ligi, finalem u Europa fun, ligi gdje smo mislim miše zaslužili ali ok rezultat je tu četvrtfinale, finale i sad ulazite u ligu prvaka um, naravno imate imperativ da da se tu dobro pokažete i tako dalje. Suli doba bilo reći da ćemo mi daleko tu doći u nekih finala i tako dalje, jer tu ima puno jačih ekipa i koje su financijski puno, puno moćniji od nas, što na kraju i igra ulogu na tom nivou. E, naš glavni i najbitniji imperativ je prvenstvo. E, znači, ponovo se stabilizirati u vrhu nizodanskog nogometa. E, mi nećemo braniti tu titulu, mi ćemo je ponovo napasti. To je na drugi mentalni sklop ponašanja, <laughs> koje smo nije, sad. Nije znači branjenje, već ne, ide napad. Ne, mi ćemo ponovno napad. Sada mi taj imperativ imamo. Ambicijosno što, što se tiče toga. Znači, naš sav imperativ, naša ambicija je zasigurno u domaćem prvenstvu. Jer to osigurava i određeni stabilitet kluba i u budućnosti. Jer lako je doći, relativno lako da se razumijemo, na vrh, ali puno je teže ostati na njemu. E, a što se tiče Europe, znači, sljedeći naš iskorak, znači neki vrh, igrati Ligu prvaka i tu želimo da se dokažemo, ali želimo da dokažemo ne samo kroz rezultat, nego i kroz način igranja. Znači, da smo kompetitivni, da ćemo sigurno ući u koštac sa svima, bilo s kim, što se tiče igre, pa ćemo vidjeti dok ćemo dogurati. Ja mislim da bi u jednoj grupnoj fazi Lige prvaka za sigurno uspjeh bio i prezimiti da li će to biti Europa Liga ili će to biti Champions liga, to bi bio jedna, jedna velika stvar za nas, ali broj jedan, liga. Marino, hvala lijepo na iznimnom vremenu, puno sreće naravno u, u nastavku karijere i pratit ćemo šta da. se bude događalo sa Feyenoordom i u domaćem prvenstvu i naravno, jel, sad je to već puno lakše pratiti, Dostupne su, jel, sve utakmice se mogu gledati, Jeste, nije to, da, nije to da. Kao, kao nekada, danas je puno da. puno lakše da. i naravno, prije svega zdravlja, porodici i tebi samo. Hvala na pozu i pozdrav svima. Evo, poštovani posjetioci portala Bljesa KIFO a nadam se da ste imali prilike uživati u jednom izuzetno zanimljivom, ugodnom razgovoru. Imali ste prve ruke čuti onako priliku kako to izgleda raditi, trenirati u jednom velikom klubu kao što je to Feyenoord, kako to izgleda u jednoj ligi kao što je nizozemska, u jednoj zemlji koja je jako, jako bitna kada je u pitanju razvoja uopšte i svjetskog i evropskog nogometa. Do nekog narednog druženja puno pozdrava.